četrdeset i jedan. Fyrti en. Orientacija. Orientering. Gdje je turistički ured? Vur er turistinformasjonen? Imate li plan grada za mene? Har du et bykart til meg? može li se ovdje rezervirati hotelska soba Hvor kan jajbe stille hotellrum rumare gdje je stari grad bur argom blebijima gdje je katedrala bur ardom er zirckem gdje je muzej Bud er Gdje se mogu kupiti poštanske marke? Bud kan jag köpe Gdje se može kupiti cvijeće? Burkon kan jeg kjøpe Gdje se može kupiti vozne karte? Hvor kan jeg Gdje je luka? Bur er havna? Gdje je tržnica? Bur er torge. Gdje je dvorac? Bur er slottet? Kada počinje turistički obilazak? Når begynner omvisningen? Kada završava turistički obilazak? Når slutter omvisningen? Koliko dugo traje turistički obilazak? Hur länge varar Želim vodiča koji govori njemački. Jej, želim gaide, ki smacker jezk. Jej, želim gaide, ki smacker jezk. Jej, želim gaide, ki smacker jezk. Jej, želim gaide, ki smacker jezk.